Što se tiče obnove, koja je ključni operativni prioritet u ovoj 2023. dakle nakon velike, krupne godine isporuke, a tu podrazumijeva i dovršetak i otvaranje Pelješkog mosta, članstvo u europodručju, članstvo u šengenskom prostoru, 3,6 milijardi eura potpore našim građanima i gospodarstvu u kontekstu velike energetske krize uzrokovane prije svega vanjskim faktorima, to je ruska agresija na Ukrajinu, limitiranje inflacije, rast BDP-a, nikad veća zaposlenost, nikad manja nezaposlenost, rast plaća i to svih minimalne, medijalne i prosječne. Želimo da u ovoj godini napravimo velike iskorake glede obnove i to prije svega Banovine i Zagreba, gdje imamo dva temeljna politička prioriteta. Prioritet jedan je iskoristiti sredstva iz Europskog fonda solidarnosti, kojeg smo, kao što se sjećate, lani produžili u smislu korištenja za godinu dana. I drugo, sve učiniti da se najveći broj ljudi koji su trenutno još uvijek u privremenom smještaju, a to je bilo da su to one privremene kućice koje smo instalirali po Banovini, gdje su to kontejnerska naselja, riješe na način da se osiguraju stanovi za te građane kroz izgradnju i završetak više stambenih zgrada, koji znači dobro napravili, osobito u Petrinji, Glini, Topuskom, i da se ubrza dinamika izgradnje zamjenskih kuća. Mislim da ćemo napraviti veliki iskorak u ovih godinu dana iz razloga što je to glavni prioritet i što postoje svi preduvjeti da se to učini. Prvo, cijeli taj proces obnove bez obzira na nedovoljnu brzinu kada je riječ o izgradnji zamjenskih kuća i konstrukcijskoj obnovi, ipak dobio jedan zamah. I u konačnici oni koji su bili u Petrinji, koji su vidjeli u kojoj fazi građana su primjerice te više stambene zgrade, to su zgrade za od oko 128-130 stanova, jednom takvom zgradom puta dva ili puta tri vi rješavate ogromno broj ljudi koji su trenutno u kontejnerskom naselju, primjerice u Petrinji, tu moramo razlučiti dva elementa. Jedan je oni koji su stvarno u kontejnerskom naselju, drugi koji su u privremenom svijetu smještaju u okviru svog posjeda, svog vlasništva, svog dvorišta na određeni način. S tim da ću podsjetiti da je vlada i država nudila još tada svima koji su htjeli ići u neki čvrsti fiksni smještaj, da je to bilo moguće odmah nakon potresa. Međutim, jedan broj naših sugrađana na Banovini je odabrao baš ostati uz svoju kuću zbog različitih poljoprivrednih aktivnosti itd. S te strane ću podsjetiti da država je do sada uložila 2 milijarde kuna na Banovini, svi koji su privremeno smješteni imaju besplatnu struju, imaju besplatno grijanje, besplatna je željeznica, besplatna je autocesta, besplatna je pristojba, osigurana je hrana, dakle jedan ogroman veliki logistički napor koji država tiho, kontinuirano čini, o čemu mi rijetko govorimo, ali to ponovimo svakih nekoliko mjeseci na sjednici vlade, daje jedno preduvjete dok se ovaj dio koji se odnosi na samu izgradnju kuća i smještaj u adekvatnom prostoru ne riješi.